Ovo je vrlo moćno. Slušaj samo 20 minuta. Zvuči kao clickbait. Možda. Ali ono što ćeš čuti u narednim minutama moglo bi te natjerati da zauvijek promijeniš način na koji razmišljaš o novcu, uspjehu, pa čak i o vlastitom identitetu. Zamisli čovjeka koji je prije 100 godina dobio zadatak da razgovara s najmoćnijim ljudima tog doba, milijunašima, izumiteljima, industrijalcima, kako bi otkrio što ih sve povezuje. Taj čovjek bio je Napoleon Hill, a ono što je otkrio nije bila tajna tehnologija, nisu bile veze, nije bio čak ni novac, bio je to način razmišljanja. Hill je proveo više od 20 godina analizirajući misli, navike i stavove najuspješnijih ljudi svijeta. Rezultat tog rada bio je revolucionarni koncept. Misli i postani bogat. Ne radi i postani bogat, ne štedi, nego misli. Možda ti to sada zvuči kao New Age glupost. Ali stani, Hill je bio ispred svog vremena. U eri bez interneta, bez osobnog brendiranja, bez self-help industrije, on je tvrdio da tvoj uspjeh ne ovisi o vanjskim okolnostima. Ovisi o tvojoj unutarnjoj odluci da uspiješ, o tvojoj sposobnosti da zamisliš cilj, vjeruješ u njega i svakim danom, bez obzira na prepreke, ideš prema njemu. U jednoj priči Hill govori o mladiću koji je želio raditi za Thomasa Edisona. Ali nije želio posao, želio je priliku da bude Edisonu partner. Ljudi su mu se smijali, rekli su mu da sanja. Ali on nije tražio mišljenja, tražio je prilike. I dobio ih. Godinama kasnije postao je upravo to, Edisonov partner. Što bi se dogodilo da je poslušao sumnje drugih? Da je rekao, nisam dovoljno pametan, nemam iskustva, nemam veze, ništa. Ova priča je podsjetnik da ti već imaš ono što ti treba. Nisi ovdje slučajno. Ako slušaš ovo, postoji razlog. Možda se nalaziš u trenutku kad razmišljaš odustati. Možda sumnjaš u sebe. Možda ti je dosta motivacijskih govora koji samo zvuče lijepo, ali ništa ne mijenjaju. Ali Hill nije bio motivator. Bio je istraživač uma. Njegove riječi nisu osmišljene da te motiviraju, nego da te probude, da te natjeraju da vidiš tvoja stvarnost počinje u tvojoj glavi. Zato poslušaj ovo barem 20 minuta. Jer možda, samo možda, tih 20 minuta promijeni tvojih sljedećih 20 godina. Zamisli da više nikada ne kažeš, to nije za mene. Zamisli da se ustaneš s vjerom, ne u slučajnost, nego u vlastitu moć. Hill je jednom rekao, sve što može zamisliti, a u što može povjerovati, može i postići. Sada je tvoj red.